problematiku prenijeti na aktualnom satu? Naravno, ako se sjećate, ja sam ovo što je rekla predsjednica, ja sam i prije godinu dana o Branimircu govorio u skupštini, pa sam naišao na onako žestoki otpor gradonačelnika, ali svako malo njega podsjećam na Branimirac i na ostala gradska bitna mjesta. Dakle, ono što mene ovdje sad počinje polako zabrinjavati u gradskoj politici, a to je da se pojavljuje jedan medicinski fenomen, ja mislim da se on naziva fetišizam. Kao što imamo fetiš na fontane u gradu Zagrebu, tako očito gradonačelnik i njega upravo imaju fetiš na gradske tržnice. Ali nažalost ovdje se radi o fetišizmu koji uništava ono što je urbani identitet Zagreba, ono što je bilo vidljivo na Branimircu. Sjetite se prošlogodišnje takozvane obnove Dolca, kada se, koliko se ja sjećam, povukao samo asfalt po Dolcu i rečeno pogledajte kako je sada ljepši i stariji nego što je i bio. Sjetite se Splavnice prije otprilike 3 ili 4 mjeseca. Dakle, tradicija Zagreba gdje se prodaje cvijeće desetljećima. Netko se sjetio da se radi obnove Radićeve moraju od tamo maknuti ljudi koji prodaju to cvijeće, imaju uredno dozvole grada Zagreba. Pogledajte Trešnjevački plac gdje smo isto tako nedavno bili, godinama se priča kako nije dobar, kako ga treba preurediti, ništa se ne događa. I onda se netko sjeti sa Britanca potjerati ljude koji ovdje uredno rade, godinama, desetljećima zapošljavaju stotine ljudi, samo zato što ima nekakve drugačije čudne planove. Ja se bojim da je to već medicinski problem i volio bih da se to što prije razriješi, jer takvi ljudi ne mogu predati ovim gradom. Ljudi oni ne upravljaju svojim procesima, kamoli će tek onda upravljati gradom. A ono što je mene fasciniralo recimo jučer, to sam ponosan kao građanin grada Zagreba, kao neko koji je rođen u ovome gradu, reakcija ljudi u gradu Zagrebu. Vi ste negdje oko 11-12 sati imali jednu objavu na društvenim mrežama i nakon toga je krenula lavina. I to je ono što treba zabrinuti ove koji vladaju gradu. To je taj urbani Zagreb koji se počeo buditi, koji se budi protiv gluposti ovome gradu. I mi kao HNS grada Zagreba to sigurno nećemo dozvoliti. Jer oni koji ne osjećaju ovaj grad, oni koji ga ne osjećaju svojim, oni ne mogu njima upravljati. Zagreb se treba znati voljeti, a ovi koji svakim danom dokazuju da to nikako ne znaju. I može biti gradonačelnik i 6. mandat, ja se nadam da neće. Ali on ovaj grad ne poznaje. Ovaj grad ne zna njegovu dušu, ne zna njegovu povijest i nikako ga ne može voditi u budućnosti. Zato od Britanca odustat nećemo, jer je to jednostavno dokaz da urbani Zagreb živi. Da urbani Zagreb tu i svi oni koji su smatrali da su ga uništili, nema šanse da nas